Volišu i životinjice, a posebno one male, slatke i kućne poput pasa, mačaka, ribica, papigica, zmija, kunića i ostalih. Želiš li naučiti nešto novo o ljubimcima? Primjerice, kako odabrati najbolje i najprikladnije ljubimce za tebe i tvoju obitelj? Kako se brinuti za ljubimce? Kako im pomoći ako su bolesni ili ih smiriti ako ih nešto brine? Kako ih trenirati? Ako je tvoj odgovor da, moraš se pridružiti najvećoj obitelji ljubitelja životinja na YouTube kanalu Kućni Ljubimci TV. Klikni na tipku pretplati ispod videa. I obvezno pritisni zvono, tako ćeš sigurno dobiti obavijesti o novom videu. Obećavam ti najslađe, najzabavnije i najkorisnije video zapise svakog tjedna. Za razliku od DramaTuber kanala, mi ljubitelji životinja na kanalu Kućni Ljubimci TV svakim videom učimo nešto novo o ljubimcima, te im tako pomažemo da budu zdravi, sretni, veseli i zadovoljni vama. Takav ljubimac će i nas i našu obitelj učiniti veselom, sretnom i zadovoljnom. Ja sam Mirko Nuli, ljubitelj životinja i stručnjak za kućne ljubimce. Iako je naša obitelj ljubitelja životinja prilično mlada, mlađa od 2 godine, već sada brojimo preko 20.000 pretplatnika i više od 4 milijuna pregleda. Sada ću vam objasniti što sve možete saznati na YouTube kanalu Kućni Ljubimci TV. Možete saznati kako odabrati najbolju pasminu pasa za vas i vašu obitelj. Ako tražite najodanije pse, odgovor nudi video najodaniji psi. Ako ste zabrinuti za vaše dijete, pogledajte video u kojem ćete saznati koji su psi najgori za djecu. Možete saznati informacije kako pomoći vašoj mački ako je nemirna. Pustite joj umirujuću glazbu poput videa s umirujućom glazbom za mačke. Ako želite saznati koje sve vrste pasa postoje na svijetu, pogledajte ovaj video gdje je nabrojeno svih 358 vrsta. Želite li naučiti kako dresirati psa gdje da vrši nuždu? Imamo i takav video. Želite li saznati detalje o nekoj pasmini? Pogledajte video o toj pasmini, poput ovog videa o huskijima. Brinete li se da bi neka hrana mogla naštetiti vašem dragocjenom ljubimcu? Imamo mnoštvo videa gdje analiziramo hranu dostupnu na tržištu. Ovo je samo mali dio informacija koje ćete saznati na kanalu. I ako mislite da samo od veterinara možete saznati točne informacije, varate se. Radi se o jednoj velikoj zabludi. Primjerice, velike kompanije koje proizvode hranu za pse plaćaju veterinarima da preporučuju njihove proizvode upitne kvalitete. Vi mislite da hranite vašeg ljubimca najboljom hranom, a zapravo mu oštećujete zdravlje. Mi na kanalu otklanjamo takve zablude. I za kraj još jednom te pozivam da se pretplatiš. Klikni na tipku pretplati ispod videa i ne zaboravi, zvono je bitno. Već ovaj tjedan stiže novi super zabavan, zanimljiv i koristan video o našim najdražim kućnim ljubimcima. Sačuvajmo zajedno naše kućne ljubimce zdravima i sretnima. Lijep pozdrav, vaš Mirko!